A ljudi moji, evo nalazimo se znači 30 km od mjesta gdje živimo, znači točnije u kući koju smo dobili, jel? Pa evo u današnjem videu ću vam pokazati još neki od mojih znači hobija koje volim, koje radim, jel? Pa da vidite znači u kakvom je stanju kuća i jel, normalno sve ostalo. Prema tome, ostanite na ovome videu pa ćete vidjeti znači sve te poslove koje ja volim raditi, jel, osim recimo gaminga i tako neke stvari. Ono, čisto da vam pokažem da se ne radi samo o tome, jel. Znači, nalazimo se u kući, jel. To je kuća koja je iznutra sređivana, stara kuća. Građena je, ne znam koje točno sad godine, jel? Ali, znači, kuća je sređena i namještena za, znači, može useljiva je. Unutra ima, znači, gradsku vodu, struju, sve što je potrebno da čovjek živi, jel? Međutim, sad idem do vanjskog dijela kuće gdje ću vam pokazat što sam ja zapravo tu radio. Evo sad ćete vidjeti, samo da izađem van. Evo vidite, znači ovdje su znači bile postvarane rupe, znači kuća je bila počela propadat. E sad, to su što se tiče ovoga svega, znači to sam sve ja radio svojim rukama. Kao što vidite, kuća je malterisana, rupa više nema izvana. Znači, i gore plafon, jel, to je sve rađeno. Sad ću vam pokazati malo dvorište da vidite. Evo vidite, znači veliko dvorište. Tu je bunar. Tamo je, znači, dolje je bašća. Dole je bašća, znači. I ovdje su, znači, nekakva, hajmo reći, štala što je bila nekada za svinje i takve stvari. Međutim, ovdje je šupa za drva, znači, tu su drva unutra. Onda imamo, ovdje imamo, znači, tu je veliki podrum, sad ću vam snimiti podrum da vidite. Otvorim vrata, znači, veliki, duboki podrum. Tu je stara švapska kuća. Sad ću malo sići dole da vidite točno kako to izgleda. Znači, evo, to je veliki, znači, podrum tu. Znači, visine točno da možete, znači, stat slobodno. Možete hodati kroz njega. Evo, to je to. Znači, to je podrum. E sad idemo polako gore. Vidimo, znači ovdje su isto znači vrata, tu nam se ulazi znači kroz ova vrata možete ući u šupu. Ovdje također imate znači jednu noć prostoriju koja služi, gledam za sada samo da vidim što ovo neće. Znači, ona služi za držanje, eto, koje kakvih, što kaže, stvari, jel? E, sad ćemo mi to otvoriti. Evo, pokažem mi to. Što vidite, znači ovo je nus prostorija, tu ima znači svašta, svega. To ćemo znači morat isto sređivati, znači malterisati takve stvari, jel. Međutim, ovdje su znači ljestve koje idu gore na tavan. Znači idu gore na tavan, znači to je stara kuća, znači ono. E sad, tu isto kao što vidite, malo ću pokušati umirati da vidite, evo vidite, znači rupe su se počele stvarati.
Znači to sve treba obnoviti. Tu mi se, evo vidite, nalazi materijal, žica i takve te stvari koje su mi potrebne za pad. Znači, sad, znači, kao što ste vidjeli, evo vidite, znači, kuća je umalterisana. To je još jedan, znači, od poslova koje volim raditi, znači, moje hobije. Znači, ovdje je ljetna kuhinja, znači, tu isto je, znači, sređeno, kao što vidite, umalterisano, to je ljetna kuhinja. Znači, ima negdje otprilike oko 2 metra visine, možda i više, od poda do plafona. Isto ima, također ima struja. Evo vidite, svjetlo radi. Znači, imamo ovdje vodu gradsku, isto samo što je ovdje manji, ovaj mali bojler, on grije vodu za tu. Evo imamo frižider, tu je kuhinja, neki elementi kao malo manji, ali ima, evo, stol, dva stola, stolice. I tak stvari, jel? Eto, danas smo došli da malo to obiđemo, da vidimo, znači, kako je stan. Evo vidite ovdje, znači, tu inače dolazimo preko ljeta, boravimo tu, dolazimo raditi, čistiti takve stvari. Znamo nekad, ostanemo ja i supruga i djeca tu preko po mjesec dana. Tako, kao što vidite, kupatilo. Znači, sređeno sve. Sve je u redu. Voda je trenutno zatvorena radi smrzavanja, jel? Uglavnom, to je to što se tiče te kuće. Trenutno na kući nema nekih velikih ulaganja, ali kao što vidite, ovdje je, znači, počeo je zid pucat. Ovdje je počelo isto, znači je kuća počela dobivati. Gore su, kao što vidite, plafon je, znači, rađen gips pločama. Evo vidite, znači, grede su, znači, starinska kuća, točno se, znači, vidi, prepoznaje starinska kuća, jer ima ovdje, imaju grede, jel? To je to, znači, tu smo obavili. Evo, kao što vidite, iz daljega ovdje se može vidjeti, znači, dvorište, prekrasno veliko dvorište, znači, sa bašćom. Samo što sam bašću trenutno pretvorio, znači, kao neko vam reći, dječje igralište, da se djeca gema igra kad uđu preko ljeta, jel? Eto, ljudi moji, toliko. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte ga, subscribeajte se na moj kanal i nastavljamo dalje snimanje.